Vrednost njegove imovine pomenuta je u stihovima jedne narodne pjesme. Kuća na Dedinju vrijedna 1.700.000, kuća na Kipru neprocijenjena, dva stana u Beogradu vrijedna 1.040.000 maraka, kuća u Laktašima 300.000, stan u Laktašima 740.000. Sve to Milorad Dodik stekao od premijerske i predsjedničke plate pojačane prihodima od poljoprivrede. 2002. godine njegova imovina bila procijenjena na oko 300.000 maraka, sad iznosi više od 4 miliona. Istina, Dodik ima i kredit u Pavlovića banci u iznosu od 1,7 miliona. Ukoliko ga redovno vraća, mjesečno mora izdvojiti 12.000 maraka. Kako to uspjeva sa platom od 5.000, poznato je samo njemu. Svoju imovinu profesor Lagumđija je dobro rasporedio. Nešto je prijavljeno na njegovo ime, nešto na ime supruge Amine, a nešto na ime punca Fahrudina Radonje. Porodica Lagumđija posjeduje stan u ulici Čemaluša vrijedan 280.000 maraka, stan u Alipašone ulici vrijedan 180.000 maraka, naslijeđeni stan u Dubrovniku 290.000, a samo voćnjak na ovom imanju na Poljanama vrijedi 330.000 maraka. U prošloj godini u Skenderpašinoj ulici u Sarajevu porodica Lagumđija stekla je nekretnine u iznosu od oko 700.000 maraka. Nisam imao priliku da vam kažem da imam preko 800.000 maraka kredita da sam digao i s obzirom da zarađujem kao profesor da nikad nisam od politike, što vi odlično znate, da sam to nikad od politike nisam živio. Kredit kalkulator procjenjuje da Zlatko Lagumđija sa svojom porodicom, ukoliko je podigao kredit od 800.000 maraka na 10 godina, mora mjesečno vraćati gotovo 9.000 maraka. Plaća ministra vanjskih poslova je 5.000 maraka. Profesorska ne prelazi 2.500. Pored svega, uspio je uštediti 185.000 eura za školovanje djece i 90.000 eura u vrijednosnim papirima. Zbog njegove kuće promijenjen je tok reke Radobolje. Ovo skromno zdanje vrijedno je 5 milijuna maraka. Uknjiženo je na njegovog zeta i kćerku. Obitelj Čović posjeduje kuću na Jadranu, mjesto Podaca. Vrijednost kuće 320 tisuća eura. Kupio ju je Čovićev punac Perica Blago od svoje mirovine od 300 maraka. Ova imovina nije navedena u Čovićevom imovinskom kartonu. Istina, ovih dana treba mi zadnja dva mjeseca nešto promijeniti vidno u toj imovini, ali ona je javna već odavno. A javno je to da obitelj Čović, osim navedenog, posjeduje stan u Mostaru vrijedan 200 tisuća maraka, vikendicu od pola milijuna maraka, dva stana u Hrvatskoj vrijedna 550 tisuća maraka, privatne automobile vrijedne 140 tisuća maraka. I sve su to stekli od dvije plaće. Težak je život povratnika. No Tihićev nije takav. Kuća u Šamcu, vikendica u Šamcu, stan u ulici Bembaša u Sarajevu vrijedan 106.000 maraka, stan u ulici Ejuba Ademovića u Sarajevu vrijedan 72.000 maraka, stan u Alipašinoj ulici u Sarajevu vrijedan 200.000 maraka i još jedan stan u Alipašinoj prijavljen na majci. Od nedavno je vlasnik i ekskluzivnog stana u Importane centru u Sarajevu. Sve to porodica Tihić uspjela kupiti zaduživši se samo za 86.000 maraka. Ekonomija je godinama bila njegovo opredjeljenje. Gradio je tornjeve, razmjenjivao nekretnine s Naserom Keljmendijem i na kraju postao ministar sigurnosti. No prije toga razveo se sa suprugom Azrom s kojom je podijelio imovinu kako bi izbjegao sukob interesa. Fahrudinu Radončiću ostaje Avaz Rotopres i tornjevi dok supruga dobija Avaz DOO. No dva dana poslije brakorazvodne podjele supruga Azra od bivšeg muža za 200 miliona maraka kupuje Avaz Rotopres. Odakle je novac, mogao bi znati njen bivši muž.